26. srpnja započela je šesta večer malonogometne lige mjesnih zajednica grada Mostara Vjekoslava Rapović. Kao i inače, večer je započela susretom u juniorskoj konkurenciji, te su nakon toga odigrana još tri susreta u seniorskoj konkurenciji. U 21 sat i 30 minuta na rasporedu je bila utakmica između ekipa mjesnih zajednica Cima i Rondoa Avenija Jugozapad, koju je ekipa Rondoa Avenija Jugozapad dobila rezultatom 3-1 golovima Marka Zovke te s dva gola Damira Džebe. Gol za Cim postigao je Ivan Prskalo. Posljednja utakmica večeri odigrana je u 22 sata i 30 minuta između ekipa mjesne zajednice Avenija i Gnojnice, te je završila rezultatom 5-2 u korist mjesne zajednice Avenija.